Bog svima, dobrodošli u emisiju iz Gradi Šareno u kojoj smo uvijek u potrazi za mladim, talentiranim i svestranim učenicima. Ovoga puta posjetili smo učenike Medicinske škole Varaždin. Čime se oni sve bave i koliko su neobično obični kada zvono zazvoni za kraj nastave, pogledajmo u sljedećim minutama. Medicinska škola Varaždin najstarija ustanova ovakvog strukovnog tipa u području zdravstva u ovom dijelu Hrvatske, dakle u sjeverozapadnom dijelu Hrvatske. Pa smo prošle godine proslavili 60. godišnjicu djelovanja na vrlo lijep i dostojanstven način. Cijelu godinu smo imali aktivnosti kojima smo zapravo zajednicu željeli upoznati ko smo mi i što radimo. Nekako mogu reći da smo zapravo u rangu sektora zdravstva s obzirom na tradiciju koju imamo uvijek negdje pri samom vrhu što se tiče kvalitete obrazovanja. Od uvijek je našu školu krasile su dvije stvari. Jedna je odgojna vrijednost, dakle odgojna komponenta. Kod nas je to jedna od zapravo najvažnijih činitelja, a drugo je obrazovanje. I naši učenici po završetku školovanja doista se te dvije vrijednosti prepoznaju. Jedna vrijednost kroz njihovo djelovanje, kroz njihovu osobnost, a druga kroz njihove obrazovne uspjehe. Velik dio njih se zapošljava, a velik dio njih odlazi na studije, što stručne, što sveučilišne i uspješni su u tome. U ovom trenutku škola ima 450 učenika, 60 zaposlenih, 10 vanjskih suradnika, naročito naših liječnika, farmaceuta koji nam uveliko pomažu svojim radom u školi. Pripremamo se, imamo jedan veliki projekt, a to je regionalni centar kompetentnosti. Dakle, škola je prošle godine temeljem odluke ministarstva proglašena zapravo najboljom školom u Republici Hrvatskoj u sektoru zdravstva i time smo dobili priliku konkurirati na dva evropska projekta. Jedan je rekonstrukcija i dogradnja škole, a druga je natječaj ISF-a koji se odnosi na stručno usavršavanje nastavnika, opremanje i sve što ide uz to. Jako smo ponosni na to, mi to ne bismo mogli da nemamo kapaciteta. Znači, odličan nastavnički kadar. Učenici koji dolaze sa najboljim uspjehom u našu školu, dakle to su već neke dvije vrijednosti temeljne bez na kojima se onda gradi naša kvaliteta. Dakle, sukladno tome postat ćemo regionalni centar kompetentnosti u području zdravstva u ovom dijelu Hrvatske, pa zapravo s obzirom na aktivnosti koje planiramo mislim da ćemo biti i jedinstveni u ovom dijelu Europe. Projekt traje 4 godine i kroz njega ćemo, dakle, osim ovih infrastrukturnih poslova, nabaviti sofisticiranu opremu. Nastavnici će se usavršavati, znači osnažiti i ojačati svoje strukovne kompetencije, nastavničke kompetencije, a onda sukladno tome sigurno da će se to reflektirati i na uspjeh učenika. Obrazujemo učenike na razini 4.2 Hrvatskog kvalifikacijskog okvira za sva zanimanja koje postoje u medicini i to nam isto tako daje jednu vrijednost, jednu mogućnost da možemo sukladno tržištima rada određivati što ćemo koje godine upisivati. Uvijek smo puni kod upisa, uvijek se traži mjesto više, to naravno govori sigurno i jednim dijelom i o kvaliteti naše škole. I ono što je isto uvijek ističen kao vrijednost, da je kod nas slučaj da nam više generacije ide u školu. Dakle, to je isto jedna pokazatelj zapravo jednog povjerenja koje ljudi steknu ovdje. Medicinska škola je najstarija škola u području zdravstva u sjevernom dijelu Hrvatske. Moto škole je ne učimo za školu, nego za život. A koji je to najstariji program Medicinske škole Varaždin i u kojim projektima učenici sudjeluju, pogledajmo u našem sljedećem prilogu.
Najstariji program u obrazovanju medicinske škole smjer je medicinska sestra, tehničar opće njega. Gospođo, gospođo, mi čujete? Zovite pomoć. Osoba ne diše. Nema puls. Trenutno je u školi 7 razreda toga smjera u trajanju od 5 godina. Posljednje 3 godine usmjerene su na stjecanje kompetencije struke, a upravo će nam to neki učenici i danas pokazati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, upuhne. Hitni medicinski postupci je izborni nastavni predmet kojeg učenici smjera medicinska sestra, medicinski tehničar opće njege uče na 4. godini učenja. Znači, kroz taj predmet učenici uče o ulozi medicinske sestre, odnosno tehničara u djelatnosti hitne medicinske pomoći. Isto tako uče o mjerama prve pomoći i znači, općem postupku na mjestu nesreće, kako održati prohodnost dišnog puta, rad srca i disanja, te kako znači zaustaviti krvarenje i pomoći unesrećenome s različitim uzredama kao što su upekline, prijelomi i sl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. Kardiopulmonalna reanimacija ili oživljavanje je postupak vanjske masaže srca i umjetnog disanja koja je ujedno i mjera prve pomoći kod osoba s izgubljenom funkcijom disanja i rada srca. Najveći dio zastoja u radu srca i disanja nastaje iznenada i neočekivano i da bi osobi se moglo pomoći treba reagirati pravovremeno, znači unutar 3 do 5 minuta od nastanka naglog zastoja srca i tehnički pravilno izvedenim postupkom oživljavanja. Prema informacijama Nastavnog zavoda za hitnu medicinu Grada Zagreba, godišnje oko 9000 građana doživi srčani zastoj izvan bolnice. I građani kod 80% slučajeva su prisutni kod nastanka srčanog zastoja i da bi pomogli osobi s postupkom, kada krenu s postupkom oživljavanja, mogućnost za preživljavanje osobe i potpuni oporavak osobe se poveća za 2 do 4 puta. Dakle, možemo zaključiti da znanje o kardiopulmonalnoj reanimaciji bi trebao biti neizostavan dio ukupnog znanja humanog pojedinca koji je spreman pomoći drugoj osobi. I smatram da znanje o kardiopulmonalnoj reanimaciji bi trebalo biti prisutan na svim mjestima gdje ima ljudi, drugim riječima svugdje. 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Što je predmet zdravstvena njega opća? Zdravstvena njega opća je obavezan predmet u 3. godini učenja za smjer medicinska sestra opće njege, odnosno medicinski tehničar opće njege, gdje učenici uče o osnovnim zadaćama medicinske sestre, to jest tehničara, njezi bolesnika. Na tom predmetu učimo o osobnoj higijeni bolesnika, o stanjima svijesti, vitalnim znakovima, zatim o komplikacijama dugotrajnog mirovanja bolesnika, uzimanju materijala za laboratorijske pretrage, kao i primjeni i pripremi lijekova itd. A sada će nam Danijela reći što je krvni tlak i kako se on mjeri. Krvni tlak je sila kojom krv tlači stjenku krvne žile. Najčešće se mjeri arterijski krvni tlak i to sistolički, to je vrijeme izbacivanja krvi iz lijeve klijetke i dijastolički, to je vrijeme punjenja lijeve klijetke srca krvlju iz predklijetke. I na visinu krvnog tlaka najčešće utječu dob, spol, fizička aktivnost te doba dana. 110 sa 80 mm žive. Oh, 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 oh
Nika će nam objasniti što je infuzijska utopina i kada se ona primjenjuje. Intravenska infuzija je unos veće količine tekućine u organizam putem vene. Ona se primjenjuje u stanjima dehidracije bolesnika, to jest kada se gubitak tekućine ne može kompenzirati davanjem tekućine oralnim putem, odnosno kod povraćanja proljeva te povišenja tjelesne temperature. Infuzijska utopina također se primjenjuje zbog nadoknade velikog gubitka bjelančevina, zbog parenteralne prehrane, intoksikacije lijekovima i drugim sredstvima, te kod potrebe unosa lijeka u većem razređenju i potrebe dugotrajnog održavanja njegove koncentracije u organizmu. Što je e-medika i kako vaša škola sudjeluje? Projekt e-medika realizira se pod pokroviteljstvom Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta, Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih i Hrvatske akademske istraživačke mreže CARNET. Svake godine u projektu sudjeluje oko 300 učenika i nastavnika iz svih zdravstvenih škola u Republici Hrvatskoj, njih 26, a sudjeluju inozemne škole kao što su medicinske škole iz Slovenije, Makedonije i Srbije. Projekt se bazira na izradi edukativnih portala medicinskih škola, komunikacije učenika i nastavnika putem interneta, videokonferencijama i korištenju informacijske i komunikacijske tehnologije u školama. Projekt se realizira kroz nekoliko segmenata, razmjenu učenika i vođenje projektnih timova. Projektni timovi iz 2 do 5 medicinskih škola u Hrvatskoj ili inozemstva zajedno surađuju na izradi strukovnih sadržaja. Godišnje se realizira kroz timove do 30 zajedničkih projekata. Osim strukovnih sadržaja, uključene su i teme vezane za odgojno-obrazovne predmete, zdravstveni odgoj i sl. Godišnja smotra Dani e-medike je okupljanje svih nastavnika i učenika koji su sudjelovali u izradi učeničkih projekata e-medika. U centru svih zbivanja i aktivnosti su učenici koji kroz svoja izlaganja predstavljaju svoje škole i ostale zajedničke projekte. Ove godine naša škola se uključila u 2 projekta. U prvom projektu istražujemo što je probiotik, prebiotik, a što mikrobiom i kako su međusobno povezani. A u drugom projektu bavimo se govorom tijela i ponašanje koje odaje laži. Osim školskih projekata, koja druga obilježavanja imate u školi? Svake godine na našoj školi obilježavamo međunarodne i svjetske dane koje se tiču važnih javnozdravstvenih tema. Koji projekt trenutno aktivno provodite u svojoj školi? Pa u našoj školi trenutno se provodi Erasmus Plus projekt pod nazivom Skills Up. Tu se zapravo radi o projektu programa Europske unije za obrazovanje i osposobljavanje, znači usmjeren na jačanje znanja i vještina, te na unapređenje obrazovanja, posebno strukovnog obrazovanja. Zašto si se upisala u medicinsku školu? Od uvijek sam znala da želim raditi s ljudima i to je bio jedna od boljih odluka koju sam donijela u životu. Stječemo jako puno znanja i vještina koje onda možemo primijeniti na zdravstvenim vježbama u bolnici. Moto naše škole je da ne učimo za školu nego za život, što uistinu tako i je. I sad, kada sam završena godina, jako sam sretna što sam upisala ovu školu. Zadovoljna sam i mislim da ćemo svi izaći kao kvalitetni zdravstveni djelatnici, ali kao još bolji ljudi. Glazba je dio svakodnevnog života, motivira, opušta i ima veliki utjecaj na mlade. A streličarstvo je profinjeni sport koji zahtjeva preciznost i koncentraciju. Na koji način možemo povezati umjetnost i sport, najbolje će nam reći Eni Vuković, mlada i talentirana učenica Medicinske škole Varaždin. Ich kann nicht mehr atmen und sehe kaum noch den Himmel. Die Hochhäuser haben meine Seele verbaut. Bin immer erreichbar und erreiche doch gar nichts. Ich halte es hier nicht mehr aus. Lass uns hier raus. Hinter Hamburg, Berlin oder Köln hört der Regen auf, Fragen zu stellen. Hören wir endlich mal wieder
U mom društvu je učenica medicinske škole smjer dentalni tehničar, a u slobodno vrijeme bavi se sportom i glazbom i time iz dana u dan pokazuje kako struka, umjetnost i sport idu ruku pod ruku. Eni, glazba je u tom životu pronašla mjesto od malih nogu. Kako si otkrila ljubav prema gitari i pjevanju? Pa zapravo nisam otkrila, nego je uvijek bila oko mene od malih nogu i zapravo kako sam sve više rasla, sve više mi je tako rasla, prirasla zapravo k srcu. Koliko je glazbi važan talent, a koliko trud i rad? Svatko se zapravo može baviti glazbom i nije toliko bitan talent, zapravo ovisi što se želi postići, ali mislim da ako se želi nešto više, da bi trebalo imati barem malo talenta. I jako je bitan i trud i rad, to je vidim na sebi, jer što više vježbam doma, to imam i bolje rezultate. Svi veliki izvođači imaju neki svoj ritual prije nastupa. Kako se ti pripremaš za nastupe? Iskreno, nemam sad neki ritual, jednostavno imam mali problem s tremom, pa uvijek pokušavam smiriti disanje i da se smirim čim više. Mladi neafirmirani glazbenici često nalaze uzore u poznatim izvođačima. Koji su tvoji uzori u glazbi? Uzori na... Ako se gleda glas, onda naravno Christina Aguilera, Demi Lovato, JCJ. A velik uzor nije Ed Sheeran, zato što on i zbog te sve popularnosti ostaje sam sebi vjeran i vidi se da on pjeva srcem i da želi svim ljudima dočarati te svoje osjećaje putem tih pjesma. Sudjeluješ u šovu Max Zugden Superstar. Smatraš li da je sudjelovanje u takvom šovu dobar put za talentiranog pjevača? Pa mislim da je, zato što se skupi puno iskustva i upoznaje se s tim svijetom, s tim mikrofonima, s pozornicom, s publikom, s kamerama i mislim da je dosta bitno i dobro. Kako je tvoje iskustvo u tom šovu? Dosta dobro, isto sam skupila puno iskustva i malo sam se riješila te treme. I za mene je zapravo jako bitno, zato što se na tom natjecanju pjeva na njemačkom jeziku. I ja općenito dok pjevam hoću iskazati svoje osjećaje i onda još kada se to spoji s mom jezikom, s njemačkim, onda mislim da još bolje mogu iskazati koliko mi znači. Planiraš li nastup u nekom šovu u Hrvatskoj? Iskreno sam razmišljala, zato što mi sve više ljudi u zadnje vrijeme zapravo nagovara na to, ali malo strah budem vidjela. Osim što pjevaš, prošle si godine ozbiljnije počela baviti jednim vrlo neobičajnim sportom, a to je streličarstvo. Kako si došla na ideju da se počneš baviti tim sportom? S tim sportom je zapravo poznao tata, zato što je on bio učlanjen u klubu u Austriji i moj brat je dobio za Božić onda luk i strijele i bilo mi jako zanimljivo i onda sam se time ja htjela baviti i od prošle godine sam se onda počela ozbiljnije time baviti. Što je potrebno za bavljanje ovim sportom? Mislim da je najvažnije u tom sportu volja, jer mislim da se ništa ne može napraviti bez volje. Puno, zapravo ima malo natjecanja i jako puno treninga. Stvarno treba se redovito trenirati. Ja treniram dva put tjedno po 2 sata i dosadi nekome ako vas to ne zanima. Ove godine u sklopu proslave Dana grada Novog Marofa održan je turnir pod nazivom Vitez Grebengradski. Ti si postala najbolja juniorka s novim državnim rekordom. Kako je na tebe utjecao taj uspjeh? Pa zapravo, ne znam, bilo mi je to prvo natjecanje i prvi susret s tim svim i bilo mi je lakše zato što se održalo u mom gradu i bili su ljudi oko mene koje znam i koji su mi pomagali i pomogli mi da se smirim. Ali zapravo taj uspjeh nije sad puno djelovao na mene, ne znam. Kako si se pripremila za natjecanje? Trenirala sam puno. Kako obitelj i prijatelji reagiraju na tvoje hobije i obveze? Obitelj i prijatelji i svi me zapravo podržavaju i pokušavaju, ne znam, mi što više pomoći u tomu da sve uspijeva i da sam uvijek dobre volje i da mi... da mi daju osjećaj da nisam sama i da netko uz mene dok to radim. Osim što se baviš pjevanjem i streličarstvom, kako još provodiš slobodno vrijeme?
Volim, pokušavam se baviti čim više sportom, pa sam krenula i teretanu, s kojom se, sam se počela zapravo malo ozbiljnije sad baviti posljednja mjeseca. I osim toga volim tu i tamo i crtati nešto ili pročitati koju knjigu, a to je dosta rijetko, ali... Učenica si trećeg razreda medicinske škole, smjer dentalni tehničar. Kako uspijevaš uskladiti sve obveze? Pa uspijem zato što imam volje. Pokušavam što više uspjeti u jednom danu. Naravno, nekad ne uspijem sve, ali se trudim. Naprimjer, dođem doma iz škole oko 3-4, onda odem u teretanu, dođem doma, najedem se, malo pjevam ili sviram i odem spavati. I možda tu i tamo još učim. Hvala ti. Menschen auf Fragen zu stellen. Hören wir endlich mal wieder das Meer und die Wellen. Lass uns gehen, lass uns gehen, lass uns gehen. Kažu da postoji nešto smirujuće likovnoj umjetnosti. Možda su to pokreti kistom ili olovkom. Možda su to detalji. A možda su to emocije koje ti radovi žele prenijeti. Naša sljedeća gošća je učenica Tamara Pažur, mlada, talentirana, nagrađivana ilustratorica i spisateljica. Pogledajmo kako svoju strast prema crtanju prenosi na papir. S nama je danas mlada i talentirana učenica medicinske škole koja u slobodno vrijeme piše i ilustrira. Tamara, baviš se crtanjem od malih nogu. Odakle ljubav prema crtanju? Tako je, dakle, počela sam crtati već sa 5 godina. Kako sam odrastala, to je uvijek neko ko me pratilo i bilo uz mene. I pretpostavljam da sam se s godinama evo poboljšavala i drago mi je što posjedujem taj talent. Koje motive voliš najviše crtati? Pa najviše volim motive, dakle, pejzaža, odnosno prirode. Osim toga volim, dakle, crtati svemir i tako, takve nekakve lakše, jednostavnije stvari. U ilustracijama koristiš različite tehnike. Koje su to tehnike i gdje si ih naučila? Pa najviše volim tehniku, dakle, crtanja sa pastelama, uljanim pastelama i olovka. Gdje pronalaziš inspiraciju za svoje radove? Pa inspiracija rijetko kad zapravo dođe do mene, puno puta ju moram sama tražiti, ali isto često sam vani u prirodi i onda kada zateknem neki prizor volim ga izložiti na papiru. Što misliš, kako se tvoja osobnost odražava u tvojim ilustracijama? Pa ja mislim da to baš nema pretjerano mnogo veze, ali ono, ne znam baš kak bi to opisala. Mnogim umjetnicima potrebni su posebni uvjeti kako bi stvorila neko kreativno djelo. Kada i kako najviše voliš stvarati? Pa najviše volim stvarati kod kuće u svojoj sobi, dakle gdje mi miri tišina, ali nije mi nužno to potrebno. Da kako da sam voljela i crtati u školi za vrijeme likovnog, ali opet kažem, najviše dakle kada se sama posvetim tome i baš onako kada mi je mir. U kakvim projektima najviše uživaš i gdje se možeš najbolje izraziti? Pa najbolje se mogu izraziti u projektima u kojima nije striktno zadana tema, nego onako okvirno zadana, pa mogu ja sama dakle poboljšavati sebe i svoje crteže i samo mogu smisliti što ću napraviti ili izraditi. Kažu da tko nije doživio kreativnu blokadu uopće nije kreativan, pa kako se ti boriš s njome? Pa zapravo se borim jako teško s njom jer nemam puno radova, baš radi te kreativne blokade, kako bi se reklo, ali kad god me dotakne inspiracija, definitivno se potrudim to prikazati na papiru. A koji su tvoji uzori u likovnoj umjetnosti? Pa baš ih i nemam iskreno, dakle sama sam počela crtati, nitko mi u tome nije pomagao i baš ne pratim iskreno neke velike umjetnike.
Osvojila si i prvo mjesto na australijskom natječanju za božićni ukras koristeći motive klokana i hrvatskog dalmatinara. Kako si spojila ta dva motiva? Pa sama tema je bila na jednom ukrasu, dakle prikazati neki hrvatski motiv i motiv Australije, a meni se činilo zgodno, dakle, klokan koji predstavlja Australiju, isto kao i dalmatiner, predstavljač Hrvatske. Fotografija tog božićnog drvca ujedno je bila i službena božićna čestitka veleposlanstva. Kako je takva nagrada utjecala na tebe? Pa kad sam saznala da sam osvojila prvo mjesto, odnosno da će biti izloženo, bila sam jako sretna i naravno jako ponosna na sebe. Za međunarodni e-twinning projekt And They Lived Happily Ever After Rewriting the Ending of a Fairy Tale 2018. godine birao se logo projekta, te je svaka od 13 škola partnera izradila svoj logo i tvoj crtež zmaja olovkom osvojio je prvo mjesto. Koliko ti je bilo potrebno vremena da napraviš taj crtež i kako je on nastao? Pa crtež je nastao u toku jednoga dana, radi toga jer iskreno nije mi se dalo baš raditi za taj projekt kao inače. Radila sam ga dan prije nego što se trebao slati i onako bilo to na brzinu, evo to je ovaj tu zmaj. Ali na kraju sam ipak ga uspjela završiti, a nastao je tako jer on je ipak motiv mnogih bajki, a baš je tema bila, dakle, napraviti nešto vezano uz bajke. Na 13. natječaju Moja prva knjiga 2017. godine tvoja slikovnica Odbjegla abeceda osvojila je prvu nagradu i tiskana. U čemu se radi u slikovnici? Pa u slikovnici se radi o abecedi, dakle, koja je pobjegla iz knjige i ista ta knjiga počela ih je tražiti, dakle, abecednim redom od slova A do slova Ž. Kako si reagirala nakon što si saznala za tu nagradu? Bila sam jako sretna, bila sam jako ponosna jer isto, dakle, jako sam dugo radila tu slikovnicu i baš ono, kad sam saznala da sam osvojila prvo mjesto, znala sam da se taj trud i rad ipak isplatio. Ovo je izniman uspjeh. Što su na to rekli tvoji roditelji, prijatelji, a što sami čitatelji? Pa roditelji su definitivno bili najponosniji na mene, dakle podržavali su me cijelo vrijeme u tome i oni su sami vidjeli da kroz godine idem i da mi ide sve bolje crtanje i kada su saznali da slikovnica osvojila prvo mjesto bili su izuzetno ponosni, a prijatelji naravno također su rekli da su iznimno sretni radi mene. Kolika je to motivacija da ilustriraš još knjiga ili slikovnica? Pa motivacija za takvo što baš i nije velika, iskreno, jer je također bilo u sklopu jednog natjecanja koje se zapravo vrijedilo je samo za osnovnoškolce, u što ja više ne spadam. Mladi se danas većinom bave izlascima, a ti se baviš ilustriranjem. Što te potaknulo na to? Pa potaknulo me to što kada sjednem pred stol i primem olovku ili nešto drugo u ruke i počnem crtati, osjećam se veoma smireno i to me, dakle, jednostavno me odvuče od svih briga i problema, jednostavno uživam u tome i to je zapravo jedan od razloga radi čega volim toliko stvarati i crtati. I za kraj, imaš li možda u planu neku izložbu crteža ili bi voljela realizirati nešto slično u skoroj budućnosti? Pa za sada još nemam ništa takvoga u planu, pustit ću neka još malo vremena prođe pa ću onda vidjeti. Hvala ti. Hvala vam. Ples je način rješavanja svakodnevnog stresa i donosi puno sreće onima koji ga prigrle. On je nevjerojatan bijeg od stvarnosti u kojemu se možeš potpuno izgubiti u pokretu. Uz poticanje kreativnosti, ples simulira um i poboljšava misaone vještine. Za nju ples nije samo hobi ili strast, to je način života. Tonka Pasarić. Ja sam Tonka Pasarić i bavim se plesom.
Tonka, baviš se plesom od svoje treće godine, što je vrlo rano. Kako se dogodila ljubav prema plesu? Pa moja sestra se počela baviti plesom, pa sam onda ja htjela biti kao ona, pa sam počela i ja i to s vremenom ta ljubav je sve više rasla. Suvremeni ples razlikuje se od klasičnog plesa. Koje su to razlike, koje su glavne značajke suvremenog plesa? Pa suvremeni ples je jako teško opisati zbog njegovih različitih interpretacija, ali u pravilu suvremeni ples ima puno elemenata klasičnog baleta, ali su pokreti prirodni i malo realniji i koristi se cijelo tijelo, istražuje se prostor kojim se tijelo kreće. To je uglavnom to, ne znam kako bi na drugačiji način opisala suvremeni ples, osim da, mislim, sam ples se zapravo dijeli na socijalni, onaj društveni, dok smo vani, i na umjetnički ples kojim se ja bavim, tako da, to je to. Što je za tebe ples? Umjetnost, bijeg od stvarnosti, jezik, komunikacija ili stil i način života? Pa, prvenstveno umjetnost, ali koliko god da malo kliše to zvuči, je bijeg od stvarnosti, jer dok plešem, zaboravim na sve ostalo, tako da pobjegnem. Jezik i komunikacija, pa to bi se isto moglo reći jer mi plesom pokušavamo pokazati ljudima ono što vidimo oko nas, jer kazalište je zapravo drži prirodi ogledalo. I stil života je zato jer svakodnevno se susrećem s plesom, pa je zapravo moj način života. Znalci kažu kako imamo vrhunske plesače, no meni se čini kako ples i plesna umjetnost još uvijek nisu do kraja našli svoje mjesto kod nas. Kakav je tvoj pogled na suvremenu plesnu scenu u Hrvatskoj? Pa, u Hrvatskoj, ne znam kako bi opisala scenu u Hrvatskoj. Eto, nije baš da imamo puno suvremenog plesa, baš kao pravog suvremenog plesa, pošto ima tih različitih interpretacija, onda je teško to opisati, pošto se više ni ne zna što je suvremeni ples, a što nešto drugo. Za što je sve dobar i koristan ples? Pa, ples je koristan za našu maštu, jer znači, moramo osmisliti nešto novo i dobar je za tijelo zbog vježbe, jer se koristi cijelo tijelo, pa se s tim zdravlje popravlja. Koje bi domaće umjetnike izdvojila kao svoje uzore? Pa domaće baš i nemam uzore. Kao što sam rekla, malo je teško opisati tu scenu u Hrvatskoj, pa nemam baš domaće uzore. A i uzore općenito nemam baš. Uglavnom se ugledam u svoju trenericu. Stalna si članica studija suvremenog plesa Teuta Čakovec. Na koji način se radi u studiju? Pa prvo, kad dođemo se razgibavamo, radimo te razne vježbe koje se baziraju na baletu. Poslije toga stvaramo ili uvježbavamo već napravljene koreografije i to je to. Na 27. susretu hrvatskih plesnih ansambala tvoje studio Teuta iz Čakovca dobio nagradu za najbolji kostim. O kakvom je kostimu bilo riječ? Pa, to je bila koreografija koja se zvala Vena od žica i prikazivali smo odnos violončelistica s njihovim instrumentima i svaka je zapravo imala neki svoj odnos s tim, pa su kostimi bili znači elegantni, pošto su to violončelistice i čela zapravo. Bilo je smeđi kostim na kojem su bile žice, kako bi izgledalo kao pravi instrument. Ujedno na tom 27. susretu hrvatskih plesnih ansambala tvoje studije je zabran da gostuje na festivalu plesne u stvaralosti mladih živa 2017. O kakvom se festivalu radi? Pa to je festival uglavnom suvremenog plesa. U Sloveniji je suvremeni ples puno bolje razvijen nego kod nas, puno je bolji po mojem mišljenju. I tamo smo predstavljali plesni amaterizam. Tamo je još 6 ili 7 država. Naravno nisam u tim svim bila ja, nego i starije grupe iz Teute. Kao plesna skupina nastupili ste i na World Dance Master svjetskom plesnom turniru koji je okupio oko 5000 plesača svih plesnih izraza iz 20 zemalja svijeta iz 3 različita kontinenta. Kako je bilo nastupati na tom plesnom turniru? Pa bilo me jako strah prije toga, bilo je jako puno ljudi.
ali koji svaki nastup, dok dođete na scenu, vi se ne vidite nikog ispred sebe osim žirija, pa nije baš bilo tako strašno. Ali naravno bilo je jako lijepo iskustvo. S kojom koreografijom ste se predstavili? Predstavili smo se s koreografijom U rukavu. Malo je teško sad opisati to jer riječima je to zapravo malo drugačije. To svaki gledatelj tu koreografiju shvaća na svoj način. Kako uspjevaš uskladiti ljubav prema plesu i školske obaveze? Pa jako je teško, pošto idem u medicinsku školu, imamo puno prakse, ali uspijevam, mislim. Nije da se baš naspavam svaki dan, ali ide. Čime se još baviš u slobodno vrijeme? Pa u slobodno vrijeme, to malo koliko ga imam, volim kuhat, volim čitati knjige i to je to. I za kraj, planiraš li se nastaviti baviti plesom i nakon srednje škole? Pa imam namjeru, nadam se da ću uspjeti u tome. Hvala na intervju. Hvala vama. Iako sam naziv škole govori da su u fokusu medicinska zanimanja, u medicinskoj školi Varaždin postoje razne izvannastavne aktivnosti. Kako učenici uspješno spajaju svoje strukovno zanimanje s jednim medijem, ispričali su nam u sljedećoj priči. Odakle ovaj simpatičan naziv MRAV za školski radio? Pa taj naziv MRAV u biti je osmišljen još od naše prethodne generacije. To je u biti riječ koja je nastala preklapanjem i sklapanjem slova od riječi medicinska škola, Varaždin i radio. Kako se javila želja i inspiracija za snimanje radijske emisije? Pa bili smo na Satu Hrvatskoga, došla nam je profesorica da li želimo sudjelovati u jednoj radijskoj emisiji. Na kraju smo shvatili da je to, dok smo se svi skupo okupili, da je odlična ideja i tako se sve rodilo u ovom našem skromnom prostoru. I ko se otečao teren? I tuča, ljudi moji! Ko ulazi svećenik? Kosta tuče svećenika! Ne, nema sutra mise u 11! Pa ova emisija znači govori o jednoj utakmici koja se događa na selu između dva seoska kluba i o dogodovštinama koje se događaju uslijed tog događaja. Kako je nastala ideja za tekst? Ideja za tekst uopće nije bilo, došli smo ovdje. Svaka dao neku svoju ideju i tako je nastao tekst i cijela priča. Ko su autori ove radio igre? Pa, autori ove radio igre su učenici 4. D i 4. G razreda, znači fizioterapeuti i gimnazijalci. Novinarstvo je na glasu kao jedna od najstresnijih profesija. Kako se vi snalazite u ovoj ulozi? Pa, budući da nismo bili pred kamerama, nego u ovom prostoru gdje nas niko nije vidio ni čuo, nije bilo toliko teško, ali naravno bilo je ponavljanja scena. I kreće drugo poluvrijeme. Lopta krenula sa centara, Sikira dođe do Abija. Abo! I gol! 1-0! Nije gol! Zastavica je u zraku! Pa nije! Sikira je offside! Uau, dolazi u teren! S kakvim problemima ste se susreli? Pa definitivno najveći problemi su bili to samo ponavljanje, jer pokušavaš napraviti nešto smiješno, onda se svi počnemo smijati, onda se treba sabrati, pa opet to početi govoriti iz početka i tako. Da, također navela bi tu dosta tehničkih poteškoća, znači mi nemamo opremu, mi nemamo prostor za snimanje takvih emisija, sve što se snimalo, snimalo se ovdje u kabinetu i s mobitelima, što znači da se čuje i okolna buka i da to nije jednostavno taj neki profesionalni, da to nije profesionalno jednostavno. Ovom radio emisijom predstavili ste se i na ovogodišnjem Lidranu. Kakav ste uspjeh postigli? Pa postigli smo vrlo dobar uspjeh, što je više odličan. Došli smo do državne razine ove godine. Jako smo ponosni na to. Bili smo u Šibeniku, bilo nam je odlično, upoznali smo puno mladih, talentiranih ljudi koji se bave istim hobijima kao i mi.
što znači da smo razmjenjivali iskustva i bilo nam jako dobro. Hvala vam. Došli smo do kraja još jedne emisije Zgrade Šareno, u kojoj smo upoznali kreativne pojedince, možda buduće glazbenike, plesače, novinare ili medicinare koji će se nastaviti baviti nekom od svojih vještina i uživati u svojim hobijima. Veselimo se idućem susretu s neobičnim, ambicioznim i talentiranim mladim ljudima. Vidimo se uskoro! Emisija je financirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.